Mladi inovator Joža svojim izumima osvaja svijet. Nakon pametnih pivskih klupica, njegov briljantni osmislio je originalno rješenje za rastući problem nedostatka parkinga. Kujiš nigdje parkinga, pa traži okolo, pa kruži, pa parkiraš negdje 5 km dalje u Pripizdinu. Uz moj novi izum, problem parkinga je riješen zauvijek. Parkiraš gdje hoćeš, kad hoćeš. Problem nedostatka parkinga u urbanim sredinama kronični je problem današnjice uz ratove, glad i zagađenje. No i Joža je svojom inovacijom riješio problem parkinga. Još samo čekamo da riješi glad na svijetu, zagađivanje i ratove. Skužio sam da je parking tamo gdje su crte za parking, pa rekao, zašto ne bi ja izmislio svoju crtu za parking pa parkiram gdje god hoću, I tako je nastao Parkirator. Parkirajte gdje god želite, izvadite i postavite svoju crtu za parking i stvorite vlastito službeno parkiralište. Parkirator crta je dizajnirana da bude lagana, praktična i izdržljiva, napravljena od prirodne kože tvoreva jer imaju karakterističnu bijelu crtu. Tvorovi su smrdljivi stvorovi, pa nikome nije žao što ih masovno ubijaju za ovu svrhu. Od kad imam Parkirator, parkiram gdje hoću. Ispred bolnica, škola, nasred trga Bana Jelačića, ispred Sabora, ma primjene su neograničene. Milijuni ljudi diljem svijeta dočekali su s odobravanjem ovaj izum koji rješava gorući problem parkinga u velikim gradovima. 同志们、朋友们、女士们、先生们，2016年即将过去，新年的钟声即将敲响。 No, Joža nije povukao crtu samo na parkirnoj crti. U kompletu sa Parkirator crtom dolazi i majica pojas crta. Kud vam to da sam povukao crtu, Nisam majke mi. Misli ova na majici crta? Pa da, ne mreš stalno vezat pojas, a Murija kažnjava, pa sam izmislio majicu na kojoj nacrtam pojas, ja sam genije, bude. Revolucionarna majica, osim što je najnoviji krik mode, donosi olakšanje za vozače. Samo sjednete u vozilo i izgledate kao da ste propisno vezani. Osim bijele boje majice, tu je i popularna crna boja. Majice su dizajnirali najbolji talijanski modni dizajneri iz Versacea. Versace je dao bolju ponudu, pa je Armani otpo, a kojim je kriv kad škrtare s milijunima, Genijalni inovator Joža osvaja svijet svojim izumima. U najavi je i četkica za krezube, kišobran za skupljanje kišnice, hladilica za špagete, čistopsina, ljubavna WC školjka, pištolj za samoubojice, pikado na napuhavanje i mnogi drugi. A mi mu želimo puno sreće.